Така, sista leik, hvernig er stemning? Pa mogu da kažem da je ovako raspoloženje u ekipi dosta dobro posle zadnje pobede i da to neko samopouzdanje koje smo izgubili i malo bili u prethodne dve utakmice protiv Valura i Filkera, da se to vratilo i da smo odigrali dosta dobro tu utakmicu protiv FH i da smo zasluženo pobedili. Hvernig leggst leikurinn gegn Stjörnunni? Pa da, evo sad dolazi na red ta utakmica sa Stjernanom. Sigurno da nas očekuje jedna teška utakmica. Stjernan je jako dobra ekipa, što je to i pokazala u dosadašnjem toku prvenstva. Mi igramo na svom terenu, tako da tu imamo blagu prednost i sigurno da idemo na pobedu. Hvað þurfum að gera á sunnudaginn til þess að ná góðum úrslitum? Pa ono što treba da uradimo je to samo da odigramo onako kako najbolje znamo i umemo. Znači da damo 100% i više od toga i da realizujemo svoje šanse koje budemo imali. To je to. Mateja, Stjarnan á sunnudag, hvernig leggst leikurinn í? Očekujem tešku utakmicu, bude nam mnogo teško. Stjarnan je mnogo dobra ekipa i mi treba da igramo od noge do noge i da iskoristimo sve šanse što se nam nudi. Stjörnustúlkurnar eru mjög líkamlega sterkar. Eru þið alveg tilbúnar í átökin? Da, Stjarnan ima mnogo čvrstu ekipu, pozadi isto, u vezi imaju mnogo čvrsto, ali treba da mi isto idemo čvrsto sa njima u duel i da odigramo dvojne podaje i da tako prođemo. Eftir þennan leik í landsliðinni, hversu mikilvægt er að ná góðum úrslitum á sunnudag? Ja, ti 3 bodi nam mnogo značio. Na 4 ekipe imamo po 10 bodova i možemo, ako dobimo te 3 bodove, da se takmičimo za sam vrh. Þetta er mikilvægt